Proslava cvjetnice za sve župe grada Šibenika u prošlu nedjelju započela je obredom blagoslova maslinovih grančica na Šibenskoj rivi na trgu Pavla Šubića. Kličimo i pjevajmo našem spasitelju kao ono nekoć djeca židovska u Jeruzalemu. Gradovi svijeta i naš Šibenik neka dočekaju i s klicanjem prate Sina Božjega. Neka mu se poklone i neka ga slave, kazao je biskup Rogić blagosiljajući maslinove grančice. Nakon što je biskup blagoslovio grančice, vjernici su zajedno sa svećenicima uputili se u ophodu u katedralu Svetog Jakova, gdje je biskup predvodio misno slavlje. Misa cvjetnice ima dva posebna obreda. Prvi je procesija s blagoslovljenim maslinovim grančicama i drugim granama koja spominje Isusov slavni ulazak u Jeruzalem, a drugi je izvještaj o Isusovoj muci. Muka gospodina našega Isusa Krista pokazuje na što je Bog bio spreman da bi nama pokazao koliko nas voli, koliko želi naše spasenje, koliko je to za čovjeka znak da se Božja svemoć, svemogući Bog oblači u nemoć ljudsku, ljudima u ruke predaje, ulazi u samu smrt da bi nama podario život i oproštenje, da bi izbrisao naše grijehe, da bi nas privukao k sebi očišćene, oslobođene od prolaznosti, sebičnosti i besmisla. Muka gospodina našega Isusa Krista pokazuje i dokuda je čovjek sposoban ići u svojoj bezumnosti, u svojoj oholosti i nadutosti, sve do suprotstavljanja Bogu. Pokazuje čovjeka u svojoj prevrtljivosti i nestalnosti, a sa velikom željom živjeti po svoju, a ne po Božju. Sam sebi biti Bog. Kristova muka sudar je čovjekove oholosti i Božje poniznosti, čovjekove okrutnosti i Božjega milosrđa, čovjekove zarobljenosti i ograničenosti i Božje beskrajne otvorenosti da pridigne palog čovjeka. Sudar je to mržnje i ljubav. Bože, daj da shvatimo vrijednost muke Tvoga Sina. Svemogući, nauči nas naše nevolje i križeve nositi s pouzdanjem i ugradi ih u spasonosnu muku Isusa Krista po kojoj smo spašeni, zaključio je homiliju biskup Tomislav Rogić.